Katekizam Katoličke crkve. Početak, utemljenje i poslanje crkve. Dragi slušatelji Radio Marije, hvala Isus i Marija. Dok onako na brzinu čituljim ove retke koje ću sada s vama podijeliti, misli i sadržaje katekizma, dok slušam i razmišljam o naumu Božijem, a prije toga čitam o nekim drugim naumima vezano za ovaj svijet, pa i za crkvu, naumima, vjerojatno nekolicine koji su usmjereni protiv svijeta, čovjeka, Boga, potrebno je da čujemo i da znamo i da se podsjetimo, ako netko ima neki naum, osim Boga s ovim svijetom, pakleni, pogani naum, nije vrijeme da se mi intenzivno bavimo njime, nego je vrijeme da se otvoreno, predano, smireno upoznamo i pratimo naum koji Bog ima s nama. Jer taj će se naum ostvariti, a ne neki drugi. Da se temeljito istraže tajstvo crkve, potrebno je najprije razmotriti njezin početak u naumu Presvetoga Trojstva i njezino postupno ostvarenje u povijesti crkva. Da se i tu malo razumijemo, da ne ostanemo izvan konteksta, crkva nije tu samo radi tebe i radi mene, nije ona tu samo radi sami sebe. Nije njezin naum, Božji naum s njome, nešto uz druge, zatvoreno u sebe. Božji naum je crkvom nešto puno ozbiljnije, temeljitije, univerzalnije, sveobuhvatnije i tiče se svih. Božji naum s crkvom. Ponovit ću, samo će se Božji naum ostvariti. Drugi više ili manje. Drugi se ostvaruju toliko koliko su u skladu sa Božjim naumom. Ukoliko su podređeni Božjem naumu i nekako drugačije. I mi do duše utječemo na te nečije ili neke naume. Jer ako nas, mi kršćani, vjernici, ako smo vezani, otvoreni Bogu, onda blokiramo naume koji su protiv čovjeka i protiv Boga. A ako smo mi sami ranodušni, neoprezni, zatvoreni Duhu Svetom, onda onaj naum ima više prostora da utječe i da se razvija. Naum suprotan Bogu je demonski pakleni. On je osuđen na propast. Ali kada i pod koju cijenu, to ne ovisi samo od Boga, to ovisi i od nas. Crkva dakle ima univerzalno poslanje. I kao takvu trebamo je shvatiti. Vječni Otac, donosi katekizam, slobodnom i tajnom odlukom svoje mudrosti i dobrote, stvorio sav svijet i odlučio ljude učiniti dionicima svoga božanskoga života. Odlučio ljude učiniti dionicima svoga božanskoga života. Dobro pratimo što je Bog naumio. Na koji poziva sve ljude u svome sinu. Sve one koji u Krista vjeruju, Otac je odlučio sazvati u svetu crkvu. Sve one koji u Krista vjeruju. Ta se velika Božja obitelj uspostavlja i ostvaruje postupno kroz razdoblja i razdoblja ljudske povijesti prema očevu raspoređenju. Kad ovdje sad kažemo prema očevu raspoređenju, nemojmo to shvatiti kao predodređenost. Tako je Otac odredio i tako će biti, takva nam je sudbina.
ponavljam, Bog povijest svodi zajedno s nama, ne bez nas. Bog je predvidio pad naših praroditelja i predvidio odmah otkupitelja ljudskog roda. Nije spriječio pad, ali je poslao sina da unatoč padu svijet ide prema nebu, prema raju, prema životu s njime i da se ostvari pobjeda dobrih i dobroga nad zlom, koja je već ostvarena u sinu, a u svijetu i u nama, ovisno o tome koliko sami se surađujemo sa sinom. U svakom slučaju ponovit ću opet, zadnju riječ nad ovim svijetom neće imati pakao, neće imati demoni. Zadnju riječ nad ovim svijetom imat će Božji naum, ima Krist. Pakao je podređen Kristu. Satana je podređen Kristu. Demonske sile su podređene Kristu. I svi oni koji s njima surađuju su podređeni Kristu. Krist je tu pobjednik. Po njemu se dakle stvara Božja obitelj, crkva koja je prikazana u slikama od početka svijeta, divno pripravljena u povijesti izraelskog naroda. Izraelski narod izabran je priprava na crkvu. Izraelski narod, jedan izabrani narod, a onda u crkvi svi narodi pozvani, a unutar svih tih naroda oni koji se odazovu. Dakle, nije kolektivno jedan narod spašen i posvećen i kolektivno drugi narod odbačen i proklet. Pripravljena, dakle, kroz povijest izraelskog naroda u Starom Zavetu. Ustanovljena u posljednjim vremenima. Kad su posljednje vremena? Posljednja vremena su započeli, zadnja vremena su započela s Kristom, sa djelovanjem Duha Svetoga. To su zadnja vremena. Nisu zadnja vremena zadnje dvije godine povijesti od Krista ili zadnje dvije godine ovi tisućljeća koje su prohujale. Zadnja vremena, zadnje vrijeme, zadnja etapa je započela sa Duhom Svetim, s crkvom. Crkva je dakle očitovana dolaskom Duha Svetoga. I na koncu vijekova, na koncu nekoga vremena, bit će slavno dovršena. Što to znači biti slavno dovršena? Čućemo o tome još. U svakom slučaju, novi Jeruzalem, kaže Ivan Viljeh. Jeruzalem je slika crkve. Nova zaručnica dostojna Krista obučena, oprana u krvi Jagančevoj, oprana kroz krv svojih učenika, sljedbenika, mučenika, oprana dostojna da bude zaručnica Duhu Svetom, dostojno tijelo svoje glave, a to je Krista. A to dostojno znači biti obnovljen, preobražen, produhovljen, plemenit, lišen ljagi bora, to jest lišen zla. Već smo više puta čuli misao da je svi stvoren u vidu crkve. Tako su govorili kršćani prvih vijekova. Što znači biti stvoren, da je svi stvoren u vidu crkve? Pa to znači da je Bog stvario svijet imajući na umu da će ustanoviti crkvu. Da svijet hoda i hodao je prema crkvi. A crkva je nešto, dakle zajednica vjernika, tijesno, prisno povezana sa glavom, sa Bogom. Sa Ocem, Sinom i Duhom Svetim. Pod tim vidikom Bog stvara svijet. Pod kojim vidikom? Pa s tim ciljem, s tom namjerom da svijet bude sjedinjen sa presvjetnim trojstvom. Bog je stvorio svijet da bude u zajedništvu sa njegovim božanskim životom. Ponovit ću, i Bog će to ostvariti i Bog to ostvaruje. I samo će se to ostvariti. Drugi se naumi na svijetu neće ostvariti. Samo će se taj naum ostvariti. Ostvaruje se u etapama, kako čusmo, ostvaruje se sazivanjem, pozivom ljudi u Kristu, a taj saziv, ta skupština, jest crkva.
Crkva je pod tim vidikom svrha svih stvari. Ja kažem crkva, evo, vjerojatno se u vašoj glavi sada stvara nekakva slika crkve, župe, župnika, biskupa, svećenika, ne znam, nija vjernika ovakvih ili onakvih. Malo zanemarite tu konkretnu stvarnost crkve koja nije idealna, nego gledajmo onu stvarnost kako Bog hoće i kako će Bog ostvariti s crkvom. Biće to zajednica kršćana dostojna Krista. Pa i same bolne nesreće koje su se događali u povijesti već od početka, kao što je pad anđela i pad čovjekov grijeh, dakle pad naših praroditelja, bile su od Boga pripuštene. Bog to nije spriječio jer to je slobodan izbor bića bio. Pripuštene samo kao prigoda i sredstvo da se pokaže sva snaga njegove ruke, sva veličina ljubavi koju je htio dati svijetu. Bog je velik, bio i ostao, veći od svega. Kao što je volja Božja čin koji se zove svijet, tako je njegova nakana spasen ljudi i ona se zove crkva. Na toj stjeni sagradit ću crkvu svoju.
slijedi moj put i reci svima da s tobom je živi Bog. Grijeh je, dragi slušatelji, nešto što razbija zajedništvo. Grijeh je nešto što nas odvaja jednih od drugih, kao virus korona. Grijeh je izolator. Ko čini grijeh? A grijeh je prije svega biti egocentričan, usmjeren na sebe, biti ohol i tako dalje. Grijeh nas, dakle, ostavlja usamljenima. Tko čini grijeh, nije u stanju graditi zajedništvo s ljudima. Kad stavimo sebe u središte, ne možemo graditi zajedništvo s ljudima. Grijeh je, dakle, nešto što razbija zajednicu. I tko god čini grijeh, razbija zajedništvo. Može grijeh biti poznat, može biti nepoznat, javan i tajan. Grijeh u sebi je nešto tajnovito, ne možeš ga opipat, ne možeš ga pravo nekada ni shvatit zašto je nešto grijeh. Ali učinak grijeha je uvijek taj. Razbijanje zajedništva. I zato je on vrlo opasan. Čovjek je stvoren za zajednicu. Čovjeka je zajednica stvorila, trojedini Bog, i čovjek je stvoren na sliku zajednice, trojedinog Boga. I čovjeku treba zajednica, čovjeku treba obitelj, čovjeku treba ne samo vlastita obitelj, nego i druga obitelj, i obitelj obitelja, čovjeku treba narod, čovjeku trebaju narodi, čovjeku treba sav svijet. Čovjeku treba čovjek. Na tu sliku mi smo stvoreni. Čovjeku treba čovjek. Čovjeku treba Bog. Jer i da ima čitav svijet i sve ljude, a nema Boga, to je mi nekako, ne znam kojim bi to slikom izrazio, preblijede je svaka. Kao evo, malodobna djeca bez roditelja. Lijepo je to što ima jedne druge. Ali to nije dovoljno da se oni održe, da se snađu u životu, da idu kroz život. Nije dovoljno, treba im neko pokazati, na nekoga se treba osloniti, neko ih treba školovati. Neko im treba dati sigurnost, neko treba stati uz njih i za njih, stati ispred njih. Bez toga, ta su djeca izložena svemu. Svakom riziku, svim skoro opasnostima, nezaštićena su. Tako je slično s nama ljudima. Bez Boga, bez roditelja, čovječanstvo je nezaštićeno. Mi smo kao malodobni, nesposobni voditi brigu sami o sebi. Ne znamo gdje nam prijeti opasnost, ne znamo gdje su nam šanse, što su nam sposobnosti, kojim nam je putem ići. Ne znamo, stotine puta i stotine stvari ne znamo. Nasuprot tu je našoj razbijenosti koja je došla po grijehu, a grijeh je bio u tome da smo se usmjerili na sebe, da nismo imali povjerenja u Boga. Grijeh je bio u našoj umišljenoj samodostatnosti, da možemo bez Boga, čak da možemo biti i kao Bog, ali ne s Bogom, nego bez Boga, da ne kažem protiv Boga. Nasuprot, dakle, svemu tome i posljedicama takvih čina, takvih izbora, Bog odmah nakon što je čovjek pao i uvidio da je pao, šta mu radi? Odmah počinje sa novim okupljanjem čovjeka, žene, naroda.
istog onog časa kad grijeh ruši zadnje što ljudi s Bogom i ljudi među sobom, započele okupljanje crkve. To je Boži odgovor na pomutnju prouzrokovanu grijehom. Bog nije onaj koji se nakon pada, nakon grijeha naših praroditelja rasrdio, skrstio ruke, sjeo i razmišljao, šuti i razmišlja kako bi se sad osvetio tom čovječanstvu. Kako bi mu kaznu smislio da ispašta za taj počinjeni grijeh. A može nam to biti u prvom planu dok čitamo izvještaj o padu. A to ne smije biti u prvom planu. Kazna, ne. Nego Božja namjera da spasi svijet. Od čega? Od demona. Od otvorenosti zlu. Od samoga sebe, od samoga njega. Da ga spasi od tih krivih, ludih izbora koji su vodili uništenju i vodi uništenju i samouništenju. Suprotstavljanju jednog čovjeka protiv drugog, jedne obitelji protiv druge, naroda protiv naroda i tako dalje. Bog dakle započinje proces suprotan. Dok grijeh sve razbija, Bog započinje okupljanje. Jer tako je trebalo biti. Bog je stvorio zajednicu, a ne dvije suprotstavljene individue. I to ponovno ujedinjavanje ostvaruje se tajnovito u krilu svih naroda. Tajnovito se kaže u katekizmu. Ne možemo mi to do kraja proniknuti, definirati. Na koji način je sada Bog vodio u povijest? Pa nama se sve čini da najmanji Boga ima u ovoj povijesti. Vratit ću se ovoj prethodne misli. I padovi su bili od Boga pripušteni kao prigoda i sredstvo da se pokaže sva snaga njegove ruke, sva veličina ljubavi koju htio dati svijetu. Da se pokaže. Nije sad to, opet, nemojte, onako previše po ljudski. Bog prepustio grijeh da bi demonstrirao svoju silu. Grijeh koji smo mi počinili svojim slobodnim izborom očituje ne samo našu slabost i našu slobodu, moć našeg izbora. On objavljuje i prokazuje još nešto. Evo to. Božju ljubav prema čovjeku. Božju ruku prema čovjeku, ispruženu. Ako hoćete organizacijsku ruku koja vodi, ruku koja okuplja, ruku koja poziva, ruku koja oblikuje. U svakome narodu Bogu mi je onaj koji ga se boji i čini pravdu, kaže Petar u djelima. U svakom narodu je Bogu mi. A što to znači? A to znači da on prema svome tajnovitom planu gradi i ujedinjuje zajedništvo, stvara zajedništvo u krilu svih naroda. Među svim narodima, s onima koji vrše njegovu volju. Koji se Boga boji, koji vrše njegovu volju. Daljna priprava okupljanja, a podsjetimo se još jedno, Bog je onaj koji okuplja, Bog ne razbija, Bog okuplja. Daljna priprava okupljanja Božjeg naroda počinje pozivom Abrahama, kojemu Bog obećava da će postati ocem velikoga naroda. Dakle, na početku odmah, nakon pada, neposredno nakon stvaranja, Bog već najavljuje i Bog već počinje okupljati. Grijeh razbija, svađa, nastaje svađa,
bratoubojstvo, optuživanje, prozivanje i tako dalje. Bog miri, Bog stvara, Bog gradi. Daljna priprava okupljanja počinje, dakle, pozivom Abrahamu, a neposredna priprava počinje izborom Izraela kao Božjega naroda. Bog, dakle, u konačnici ne želi pojedinca i ne želi svete i dobre pojedince. Bog želi zajednicu u svijetu. Bog želi cijelu obitelj svijetu. Svojim izborom Židovi, Izrael treba biti znak budućeg okupljanja svih naroda. Sada jedan narod, a onda kroz neko vrijeme sa Kristom svi narodi unutar jedne velike obitelji. Nijedan narod unaprijed isključen. Ali već proroci optužuju Izraela da je raskinu savez i da se ponio kao bludnica. A to znači da mu je bio nevjeran. Nije odgovorio, ne odgovara na Božji poticaj, na Božji pozive. Taj novi savez, jer je prvi prekršen, jer nisu bili u stanju obdržavati taj zakon, savez, ustanovio Krist. I sada svatko tko želi, može živjeti taj novi savez, novi ugovor, novo zajedništvo s Bogom, snagom Duha Svetoga kojeg je dobio u krštenju, krizmi, kroz molitvu. Evo, poštovani slušatelji, s ovom mišlju ćemo i završiti današnju emisiju Katekizam Katoličke crkve. Idući put ćemo govoriti nešto o crkvi kao onoj koja je ustanovljena po Isusu Kristu. Ali evo, vratit ću se prvoj misli da je dobro u ovo vrijeme da pratimo ono što je Bog naumio s nama. A to dobro, možda najbolji odgovor na ta traženja i ta pitanja nalazimo upravo u ovom dijelu Katekizma Katoličke crkve koji govori o crkvi. Početku, utemeljenju i poslanju crkve. Crkva kao institucija, kao ljudska institucija, kao zajednica ljudi, nemoćna je odgovoriti na izazove svijeta, vremena, problema. Ali crkva kao zajednica u kojoj i kroz koju djeluje Duh Sveti, crkva kao zajednica koja je od Krista utemeljena, crkva kao tijelo koje je pridruženo njemu kao glavi, ne da može, nego zapravo jedina ima budućnost. Budi crkva. Budi crkva svojim životom. Budi crkva time što ćeš biti kršćanin. Budi crkva time što ćeš graditi zajedništvo s Bogom i s ljudima. Budi crkva time što ćeš vidjeti toliko dobra u drugima koji nisu članovi crkve, ako je Bog tajnovito isto priprema za formiranje jedne velike obitelji, jedne velike zajednice. Budi crkva time što ćeš biti Kristo, što ćeš mu biti zahvalan da jesi kršćanin. Budi crkva u svom konkretnom, privatnom, obiteljskom životu. S vama je bio Pater Mato, hvala vam na pažnji. Još i danas pamtim onaj tren, kad si moje ime zazvao. Te noći do zvijezde su sjale, ja sam se u duhu rodio. Franjo, idi, obnovi moju crkvu i sad glasno zvone riječi te. Otad idem stopama tvojim, sigurnom rukom vodiš me. I znam da cijeli svijet je moj novi dom.
al hrabro idem, dok tebe slavim dušom svom. Ja u svakom bratu svom vidim lice tvoje i sve patnje ovog svijeta sad su patnje moje. Znam na križu svetom tvom otkupio si me. Tebi pjevam svaku noć i dan, jer si moju dušu dirnuo. Instrument tvog samira i želim uvijek ostat to. A sve te rane koje meni si dao, nek svaka od njih izvor postane. Za sve ljude što ljubavi traže, da svatko od njih nađete. I molim da svi jednom